Soundset danas, 17.30. Ovo nije literarna grupa i ovdje ne treba pričati o cvijeću i o proljeću. Teška vremena zahtijevaju i teške mjere. U čeliji ovoj ja nisam bez nade, uskoro će ovdje biti netko iz vlade. Smiješno vam je. Da dok se vi smijete, građani Hrvatske piju sedative i antidepresive. Puno je tu filozofskih pitanja. Kako da znam na čemu sam, ali ne mogu razabrati na čemu si ti. A samo jedna emisija. Soundset danas, 17.30. Saborski film Milanović u raljama života kao Štefica Cvek. Sukobi oko projekta Brijuni Rivijera, trilogija Zlatar Jakovčić-Čačić. Kruha i igara Josipović opovrgnuo Češeka da je obiteljski stan oduzet Židovima. Hrvatski apsurd, bolesna i neobrazovana nacija, trošimo više na lijekove nego na obrazovanje. Soundset danas. Kada gledam poteze vlade u zadnjih ta tri mjeseca, vjerujte mi da me podsjećate na onaj film Štefica Cvek u raljama života, jer ste doista ušli u ralje stranih banaka, rejting agencija, međunarodnog monetarnog fonda i krupnog kapitala. Ali moje pitanje je glasilo, koja je vaša nova projekcija za 2012. u padu osobne potrošnje? Ta rečenica laburista Dragutina Lesara obilježila je saborski aktualac po uzoru na niskobudžetne filmove, a u kojem je oporba rešetala vladajuće pitanjima. Između ostalog raspravljalo se o legalizaciji objekata, nadzoru poslodavaca i zdravstvu. Prethodni i sadašnji ministar zdravlja ušli su u verbalni okršaj oko trenutačnog stanja u zdravstvu. Darka Milinovića zanimalo je na koji će način Rajko Ostojić spriječiti vidljivi kolaps zdravstvenog sustava. I zašto ste obmanuli hrvatsku javnost da je dospjeli dug, a vaše upravno vijeće je reklo da je on upravo onoliki kao što sam ja rekao, a zašto ste obmanuli hrvatsku javnost da je to 7 milijardi kuna i je li to način da prikrijete svoje nesnalaženje? Ostojić mu je odgovorio istom mjerom. Da sam zločest, rekao bi da smo otvorili u mjesec dana i zahvaljujući tome snizili liste čekanja. Da sam zločest, nisam. Rekao bi vam, gospodine zastupniče, da sam dočekao nabavu muzejskih aparata. Napomenuo je kako činjenice govore da se u Milinovićevom mandatu loše radilo, te da Ustavni sud nedvojbeno govori da se nije radilo zakonito. Što se poslodavaca tiče, ministar rada Mirando Mrsić komentirao je prijedlog prema kojemu bi se mladim nezaposlenima omogućilo zapošljavanje na godinu dana uz mjesečnu naknadu od 1600 kuna. Poručio je kako je mjera usmjerena prema poslodavcima koji ne otpuštaju radnike te isplaćuju plaće i doprinose. Istaknuo je i da će poslodavci biti pod posebnim nadzorom, a u tome ga je podržao i premijer Milanović. Pozdravljam ove mjere koje nisu hrvatska izmišljotina, da mladi ljudi, naročito visokoškolovani, dobiju priliku barem godinu dana stjecati nekakvo iskustvo. Sve to već viđeno, razumijete? I nitko od nas ovdje nije ništa veličanstveno novo izumio. Ministar branitelja Predrag Matić se pak osvrnuo na stambeno zbrinjavanje branitelja. Dobar dio njih će, kako je najavio, legalizaciju bespravno sagrađenih objekata plaćati 50% manje. Spomenimo i ministra gospodarstva Radimira Čačića. Naime, najavio je smanjenje cijena koje se u Hrvatskoj plaćaju za energiju iz obnovljivih izvora, te utvrđivanje tarifa koje su primjerene europskima. Inače, stigao je i taj dan. Sabor je imenovao novog ministra prometa nakon što je Zlatko Komadina dao ostavku na tu funkciju. Utvrđujem da je većinom glasova 81 za, 11 protiv, 10 suzdržanih iskazano povjerenje magistru znanosti Siniši Hajdašu Dončiću za obavljanje dužnosti ministra pomorstva, prometa i infrastrukture. Kakav će Dončić biti ministar još ne zna nitko, pa tako ni premijer Milanović koji je Komadininu palicu dao upravo bivšem zagorsko-krapinskom županu. E, to je već druga kemija. Kad su pitali jednog bivšeg predsjednika kakav će predsjednik biti tada kandidat, a onda budući predsjednik, a on nije htio biti direktan, onda je rekao, čujte, za to niko nikad nije bio spreman. Dok nije probao i dok nije izabran, nije znao kako će biti predsjednik. Soundset danas. Radimir Čačić nije djelovao uopće zabrinuto zbog MMF-ove prognoze o padu hrvatskog BDP-a za 0,5% u 2012. godini. Podsjećamo, u prijašnjem izdanju prognoza MMF-a za 2012. bio je predviđen rast gospodarstva od 1,8%, ali eto, procjenu je korigirao.
MMF prognoza je bitno bolja od svih prognoza i naših i stranih analitičara koje su dane. Ne? Prognoze su bile za Hrvatsku okvirno između 1,5 i 2% pada. Ne? MMF je korigirao svoju prognozu od 5 godina dana, dakle davno, davno rasta. Ne? I njihova prognoza pada je naravno bitno bolja od ovih, ali ja očekujem da ćemo mi i od te prognoze biti. Iako prognoze nisu optimistične, Čačić je optimističan. Tvrdi da razloga za odlazak iz Banskih dvora neće biti, osim ako... Ako rezultati budu takvi kakvi su naši crni i zloguki analitičari predviđali, dakle to je pad 2%. Ako nam se to desi, onda nema razloga da budemo u toj vladi. Neće se desiti, sve ono što smo prognozirali neće se desiti. Čak i MMF-ova prognoza potvrđuje da se neće desiti. Inače, kako još uvijek nije završena priča oko Škverova, 3. maj i Brodotrogir, šuška se kako bi upravo Borislav Škegro i njegov fond Questus uz još 2 investicijska fonda bio vladin partner za privatizaciju brodogradilišta. To ćete čuti kad će se čuti. Već sam 10 puta rekao, sad 101. puta velim ili 11. kako god hoćete, da je ovu zemlju upropastilo vođenje razgovora i poslovnih pregovora preko televizije. U Questusu je Borislav Škegro bio nedostupan, pa ili se možemo držati one stare gdje ima dima, ima i vatre, ili pričekati odluku o privatizaciji. Sauzet danas. U nizu silnih poskupljenja ne ginu nam ni skuplji lijekovi. Hrvatska troši daleko više novca na lijekove nego na obrazovanje, a u dugovima smo 7 milijardi kuna. Pomoćnik ministra zdravlja Luka Vončina ističe kako Hrvatsku, za razliku od drugih europskih zemalja, trenutno ima čak i preniske cijene lijekova. Značajna dodatna sniženja cijena nije možda u potpunosti realistično očekivati. S jedne strane zbog pristupanja Europskoj uniji, dakle gdje zemlje Europske unije počinju pažljivo pratiti hrvatske cijene i onda znatno veća tržišta poput Francuske ili Njemačke zahtijevati hrvatske cijene. Predsjednik uprave Plive Matko Bolanča napominje kako 20% troškova zdravstva odlazi upravo na lijekove. Također tvrdi da Hrvatska troši manje i jeftinije lijekove od susjednih zemalja, ali... Trošimo više nego što smijemo i što si možemo priuštiti, a pritom i dalje obećamo da možemo sve. Neko će morati otvoreno reći šta mi to uopće možemo platiti i onda svima nama objasniti kako ćemo platiti više od toga. Znali su neki nadstandardi, nekakva druga osiguranja, ali jednostavno više ne možemo plaćati sve, jer sve nije besplatno, nego to treba neko platiti. Svi oni koji su pak strahovali od nestašice lijekova zbog milijunskih dugova zdravstva veledrogerijama mogu odahnuti. Ministar zdravlja Rajko Ostojić tvrdi kako će dug vratiti kroz 10 dana. Osvrnuo se i na neracionalnu konzumaciju antibiotika kod većine Hrvata. Nedopustivo je da među prvi 10 propisivanih lijekova bude 3 ili 4 antibiotika. Profesorica Palčevski iz KBC-a Rijeka je samo jasnim javnozdravstvenim akcijama, ukazivanjem i građanstvu, ali i liječnicima, snizila potrošnju antibiotika u Primorsko-goranskoj županiji za nekih 10%. Sličan model ćemo primijeniti u sve hrvatske županije. Soundset danas. Vraćam se Zagrebe tebi, tebi na obale Save. Projekt Zagreb na Savi predstavio je ministar gospodarstva Radimir Čačić, no još ga mora amenovati vlada. Prva faza je izgradnja 4 hidrocentrale Drenje, Podsused, Prečko i Zagreb, a čime bi Velika Gorica postala riječna luka. Sličan projekt bio bi primjenjiv i na Osijek i Dravu, a riječ je o ZG projektu koji je izvučen iz ladice. Sve to skupo je platilo samo sebi. Dakle, to su štitni poštenište, mi to inako hoćemo i možemo graditi, jednostavno zato jer ovog trenutka smo mi 8. najveći u apsolutnim iznosima uvoznik električne energije na svijetu, a daleko smo toga da bi bili 8. najveća zemlja na svijetu i 8. najveća industrijska sila na svijetu ili bilo šta 8. na svijetu, osim i bedastučenje. Čađić tvrdi da se može odmah krenuti u priču tešku 1,2 milijarde eura. Svi objekti, nakon što se strategija definira, koji su u zonama suhim, mogu početi odmah. Svi oni koji su u mokrim zonama, sadašnji V2, mogu početi kao projektiranje, priprema, definiranje financijske konstrukcije i sve može fizički biti već u realizaciji sa 14. a u projektnom dijelu već od ove godine i sljedećeg. Ako se te odluke donesu, ja bi se skoro kladio da će se donijeti. Nakon toga dobio bi se prostor u Savu za razvoj gospodarskih, poslovnih, sportskih i drugih objekata. Intencija je vladu i pravosuđe staviti uz Rijeku, ističe Čačić, dodajući da bi u nove urede mogli useliti već za 5 godina.
Evo vam 320.000 kvadrata najbolji lokacije u Zagrebu za developerske projekte sutra. Evo vam 5 milijuna i nešto tisuća eura godišnje koliko sad plaćamo. Na 30 godina izvolite nam sagraditi to što trebamo, tih 320.000 kvadrata pravosuđa i vlade. Na razgovoru s ljudima iz investicijskih fondova doznajemo da je osnovno pitanje tko će zemljište kupovati, a upozoravaju da ima hrpa neprodanog poslovnog prostora te da je potrebno definirati koje su buduće potrebe grada i ima li ih uopće. Sunset danas. Ne volim te, nit sam te ikad volio. Pucali koalicijska ljubav na relaciji Ivan Jakovčić, Zlatko Uzelac, a zbog projekta Brijuni Rivijera. Istarski župan traži smjenu zamjenika ministrice kulture Uzelca, jer je dozvolio da se područje Svete Katarine Monumentija, za koje je koncesiju dobio Končar, naknadno upiše kao kulturno dobro. Jer je, da li namjerno, da li slučajno, hoće me ne zanima, ali je doveo u situaciju državu da gubi svoj kredibilitet. Mislim, pa to nema više nikakvog smisla, netko mora odgovarati za to. Strast je pokušala smiriti resorna ministrica Andreja Zlatar. Kaže da nema razloga za brigu. Na web stranicama ministarstva dostupna je karta Hrvatske sa zaštićenim dobrima, no ovdje je ona očito general poslije bitke. Sljedeći naš korak je da u samom početku investitor u dogovoru sa, ako se dakle upušta u gradnju prostora ili nekog objekta u kome se nalazi spomenička baština, da od početka sa konzervatorskim odjelima dobije točne i precizne tehničke uvjete koji su potrebni za tu investiciju. To se očito nije dogodilo u ovom slučaju jer nastaju dodatni troškovi, što je zasmetalo Jakovčića. Oni zaista sprečavaju gospodarski rast zemlje. U Istri mogli smo imati nekoliko stotina miliona eura ulaganja u zadnjih nekoliko godina da se takozvani konzervatori, da su se ponašali business friendly. Na priču je reagirao i investicijski Radimir Čačić. Ne smije se desiti da se u Hrvatskoj priprema, pokrene investicija, da se uloži novac u projekte, u bankarske garancije, da se ide na natječaj, da se natječaj realizira i da onda konzervatorski zavod, koji je nota bene županijski, dakle zavod od gospodina Jakovčića, da budemo jasni, ne, donese odluku kojim sprečava u stvari potpunu gradnju. Djelomično se slaže s Jakovčićem. Ističe da svaki investitor mora znati koji je pravni status projekta, a Ministarstvo kulture je zeznulo stvar, jer konzervatorski zavod ima priliku musti lovu. U trenutku kad ulazi u projekt, nema više naknadne pameti ni nikoga ko bi se sad nalijepio svojom ucijenom na tome, bez obzira tko to bio. Ne? Evo, to će sad napraviti Ministarstvo kulture. Ne? Sunset danas. Ja imam mali stan. Ne tako mali stan postao je problem predsjedniku Josipoviću. HDSSB-o zastupnik Igor Češek ga je prozvao zbog porijekla stana u kojem se nalazi. Naime, prema podacima Hrvatskog helsinškog odbora, riječ je o imovini koja je oduzeta jednoj židovskoj obitelji. Jer je činjenica da on živi u stanu svog oca koji je u stan ušao 45. godine. I stvarno ne znam kako on može spavati u tom stanu, mirne duše, ako je taj stan otet židovskoj obitelji. Dakle, o tome svemu bi se trebao i sam predsjednik očitati. Podatak proizlazi iz Hrvatskog helsinškog odbora. Dakle, ono što ja, na što vas mogu uputiti, da se obratite Hrvatskom helsinškom odboru ili na kraju krajeva samom predsjedniku Josipoviću. A reagirao je i sam predsjednik Josipović. Tvrdi kako zastupnik Češek laže, te tom laži pokazuje kako nisko politika može pasti. Moj otac, moji roditelji stanuju u stanu koji je sagrađen 70. godina i koji su otkupili kao društveni stan. Dakle, stan koji je sagrađen puno godina nakon Drugog svjetskog rata. Ja sa svojom obitelji stanujem u stanu koji smo 2006. na 7. kupili od privatnog vlasnika. I naravno da cijela ova priča, osim diskreditacije mene osobno i predsjednika Republike, želi diskreditirati i antifašistički oslobodilački pokret. Hrvatska se po tko zna koji put vraća u prošlost. Nakon prosvjeda desničara na Zagrebačkom trgu i antifašista, pričamo oko Blajburga, a sad i ovom, uspješno se skreću problemi iz bitnih stvari, a to je životni standard građana. Očito je da imamo više igara, a manje kruha. Sunset danas. Vijeće Hrvatske udruge sindikata donijelo je odluku da HUS neće sudjelovati u organizaciji prikupljanja potpisa birača za raspisivanje referenduma o referendumu. Dopredsjednik HUS-a Zdenko Mučnjak obrazložio je odluku.
Uz sve napore dosadašnje mi smo uspjeli dobiti podršku od ostalih sindikalnih središnjica i smatramo da u ovom trenutku u tim okolnostima da bi bili bitno umanjeni izgledi za uspjeh ove akcije. Na odbor bez za promjenu uvjeta provođenja referenduma ne odustaje Matica sindikata Hrvatske, čiji predsjednik Vilim Ribić ističe kako će nastojati angažirati građane te zajedno s njima procijeniti kada je pravi trenutak za sakupljanje potpisa. Mi ćemo sad tražiti i još veće ublažavanje tih uvjeta, dakle ne 200 tisuća, već 100 tisuća ljudi i ne 30 dana, već 3 mjeseca. Prije Husovog odustajanja za potpise priča je trebala startati 1. svibnja, no bez obzira na to radnici će i ove godine tradicionalno dobiti priliku da se okupe na praznik rada. Hus je najavio prosvjedne aktivnosti, no lokacije još nije specificirao. Soundset danas. Svjetlu budućnost pak očekuje Gospodarska komora Srbije, koja je otvorila predstavništvo u Hrvatskoj, a 10 godina nakon što je Hrvatska otvorila u Srbiji. Suradnja u robnoj razmjeni mogla bi biti bolja, kaže predsjednik Srpske gospodarske komore Miloš Bugarin. Mi smo 2008. godine ostvarili ukupno nove spoljno-trgovinske razmjene između naše dvije zemlje, koje je prešlo $1 milijardu, tačnije $1.7 milijuna. Ove godine smo se približili toj cifri, a ono što će biti poseban zadatak jeste da se unapredi regionalna suradnja, da se povežu privrede tamo u onom delu gdje su kompatibilne. Dok su hrvatske tvrtke već godinama prisutne na srpskom tržištu, srpske ovdje tek pokušavaju se probiti. Naravno, uz tradicionalne probleme koje imaju svi strani investitori, srpske tvrtke probleme imaju i zato jer dolaze upravo iz Srbije. Možda tri neke kompanije koje su investirale u Hrvatsku i imaju probleme. Ja se nadam da je to prošlost i o tome ne želim razgovarati, jer sa druge strane moram reći da je preko 200 hrvatskih kompanije već prisutno u Srbiji i oni imaju apsolutno identičan tretman kao svaka domaća kompanija. Mi ne tražimo niti više niti manje nego identičan tretman kad je u pitanju srpski biznis u Hrvatskoj. Predsjednik Hrvatske gospodarske komore Nadan Vidošević pak očekuje da će se suradnja sa Srbijom, a po pitanju nastupa na trećim tržištima poput Makedonije, BiH ili Kosova, intenzivirati. Soundset danas. Slovenci su u općem štrajku zaposlenih u javnoj službi. Iako se na ljubljanskim ulicama očekivalo oko 70 tisuća ljudi, izašla ih je tek šačica. Za Soundset Ksenija Korena iz Financa. Po dosadašnjim informacijama u Ljubljani se sakupilo nešto više od 3000 ljudi. Ljudi kaže da je bila ulica gdje je vlada puna, a inače nije bilo toliko ljudi kao što se očekivalo. Naime, očekivalo se oko 50 ili čak 70 tisuća ljudi na ulicama, no izgleda da je toliko bilo svih onih koji su štrajkali, ali nisu otišli na ulice. Uspješan štrajk trebao je rezultirati potpunim kolapsom u većim gradovima, no to se očito nije dogodilo. Unatoč štrajku i jučerašnjim neuspješnim pregovorima, sindikati su odradili sastanak s vladom. Inače, premijer Janez Janša kaže da će morati i javni sektor u Sloveniji dijeliti sudbina ostalih zaposlenih. Samo od početka krize u Sloveniji posao izgubilo čak 60 tisuća ljudi. Značajnih zastoja i gužvi na graničnim prijelazima nema. Soundset danas. Soundset danas. Emisiju realizirao Dino Kraljeta. Voditelji Željka Šaponja i Milan Peh. Novinari Matija Trupinović, Marko Štefelić, Tanja Radičević, Marija Kunder, Nikolina Bračko, Ivan Barbarić, Dragana Šmitran i Bruno Perić. Urednica Željka Šaponja. Direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset danas. Sutra nas očekuje umjereno do znatno oblačno, bit će i kiše povremeno, a očekuju se i obilni pljuskovi s grmljavinom. Više sunca bit će u središnjoj istočnoj Hrvatskoj, no sredinom dana i tu će biti kapi kiše. Jutarnja temperatura od 2 do 7, na Jadranu od 8 do 12, dok će najviša dnevna biti od 13 do 18 stupnjeva. Soundset danas. Prometni info.
Na autocesti A2 Zagreb-Macelj zbog radova na mostu Krapina u zoni čvora Zaprešić u oba smjera zatvoreni su zaustavni i vozni traci. Na nadvožnjaku u čvoru Krapina vozi se na izmjence pomoću prometne signalizacije. Na autocesti A1 zbog radova na nadvožnjaku Drvenik zatvoren je ulazni krak čvora Ravča u smjeru Dubrovnika. Večeras od 22 do 6 sati ujutro zbog radova u tunelu Učka vozila će se propuštati na izmjence po 15 minuta sa svake strane tunela. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.